Ministri iz HDZ-a BiH bojkotuju već drugi put održavanje sjednice Savjeta ministara. Iako svoj nedolazak na sjednicu nisu obrazložili, možemo pretpostaviti da su nezadovoljni izbornim rezultatom, odnosno izborom Željka Komšića za hrvatskog člana predsjedništva, za kojeg tvrde da je, kako kažu, nelegalan i nelegitiman predstavnik hrvatskog naroda u BiH. Na zakazanu sjednicu došli su ministri koji predstavljaju bošnjački narod, kao i ministri iz Republike Srpske, ali novinarima se niko nije obratio, čak ni za izjave uvijek raspoloženi Dragan Mektić. Ne bi zato što je dogovoreno, molim vas, stvarno dogovoreno, bit će saopštenje i korektno je da ja to ispoštujem. 30 sekundi. Pa, ja, ali šta bi bilo, zamislite da niste vi, gospodin Šarić? Dogovor je, pa vi znate, ja sam bio korektan uvijek, maksimalno. A sad je dogovor, da će ići sa opštenjem. Jesu bili ministri iz HDZ-a? Pa nisu. Dobro, šta sad dalje? Nema sjednice. Neće držati. Šta će dalje biti, ne znam. A nema ni kredita, ja. Molim? Nema ni kredita. Kredita? Do kada će HDZ bojkotovati rad još uvijek aktuelnog saziva Savjeta ministara nije poznato, ali zbog njihovog nedolaska nije moguće odobriti kreditno zaduženje Republike Srpske za izgradnju koridora autoputa 5C kroz Srpsku. Čudno je da zbog toga, iako je ovo već drugi put da se otkazuje sjednica, iz SNSD-a niko nije reagovao, niti uputio kritiku HDZ-u. Možemo zamisliti kakve bi reakcije i poruke bile da kredit za autoput kroz Republiku Srpsku stopiraju ministri i Saveze za pobjedu. Osim kredita za autoput, blokirano je još niz odluka iz nadležnosti Savjeta ministara, pa i ona o isplati grant sredstava za sport i kulturu. To znači da će ove godine sportski klubovi i kulturne institucije iz Republike Srpske biti uskraćeni za nekoliko miliona maraka.